Dobro večer, poštovani gledatelj, ponovo. Evo nas u nastavku emisije. S nama su gospoda iz HSLS-a. Prvo da predstavim gospođu Linda Rosini-Gajšek, potpredsjednica HSLS-a. Dobro večer, Linda. Dobro večer. A onda je tu Filip Ćurko, središnje vijeće HSLS-a i dogradonačelnik grada Sveti Ivan Zelina. Dobro večer. I tu je naravno neizostavni Željko Fadljević, predsjednik HSLS-a Zagrebačke županije. Dobro večer i vama, gospodine Željko. Dobro večer vam i vašim gledateljima. Evo, cijela ekipa od vrha stranke do županije. Pa od kuda krenemo? Hoćemo krenuti prvo lokalno. Ja se slažem, prvo lokalno, ali možda da damo prednost. Da. Evo, gospođo Linda, kako je kod vas u Samoboru? Bio je gradonačelnik, pohvalio vas je u mnogo čemu. Pa evo, ne mogu reći da se u Samoboru ne osjeća da je godinu dana prije lokalnih izbora. Da je malo onako, neki projekti su krenuli, neki projekti su zamrli, neki nikad nisu ni zaživjeli. Što se tiče nas iz HSLS-a, mi smo bili vrlo afirmativni i na zadnjoj sjednici gradskog vijeća podnijeli smo jedan amandman kod rebalansa proračuna koji će uvelike povećati zapošljavanje u gradu Samoboru. Naime, predložili smo da se svakom poduzetniku, poslodavcu koji zaposli osobu sa Zavoda za zapošljavanje i osigura, znači, radno mjesto na najmanje godinu dana, isplati jednokratni, znači, iznos od 5000 kuna. Tako da ta mjera kreće sad negdje od srpnja mjeseca i evo mogu reći da sam se danas čula sa pročelnikom za gospodarstvo i financije, da su poslodavci već zainteresirani i da jedva čekaju da mjera krene kao takva. Tako da evo mi smo sa naše strane dali naš doprinos u ovoj teškoj gospodarskoj situaciji kakva je. Ima problema, ima poteškoća, problemi su sa vodoopskrbom, ne znam koliko ste informirani, imali smo jednu inicijativu na gradskom vijeću. Obzirom da je naša vodoopskrba i odvodnja pod ingerencijom Zagrebačkog holdinga. Nažalost. Imamo problema s njima, nažalost. Oni ubiru naknadu za razvoj, ne trasiraju sredstva pravovremeno gradu Samoboru, ne žele preuzeti obveze za žumberački vodovod, lokalne vodovode, tako da evo i mi ćemo sa naše strane preko naših gradskih zastupnika u gradskoj skupštini pokušati isto napraviti pritisak na Zagrebački holding, jer to je veliki problem za naš grad. Evo, Filipe, kakve kod vas u Zelini? Pa evo, imali ste viteški turnir, to su mi bili vitezi, da. Vitezovi vaši zelengradski. Pa evo, baš se u zadnjih mjesec dana puno toga dogodilo. Ako krenemo od viteškog turnira koji se sredinom svibnja održao u Svetoj Heleni, izuzetno smo zadovoljni sa organizacijom i sa posjetom. Koliko je bilo ljudi? Pa, ja sam imao prilike biti tamo, bilo je... Da, pa procjena je da je bilo više od 60.000 ljudi u dva dana. To je jedan specifičan projekt za našu županiju i širu regiju. I po razgovorima sa i međunarodnim grupama koje su došle u Sveti Ivan Zelinu, dobili smo izuzetno mnogo pohvala i čak su nas svrstali u sam vrh Europe što se tiče organizacije takvih događanja. Bio je nedavno prije dva tjedna održan i 31. kakavski recital, to je recital suvremenog kakavskog pjesništva. To posebno moram istaknuti jer više od 30% Hrvata, odnosno stanovnika Hrvatske, govori kakavskim jezikom. I mi u Zelini itekako želimo da ta kajkavština i kajkavska kultura i nasljeđe ostane i dalje. Bilo je prijavljeno više od 400 pjesama i u finalnoj večeri su se izvodile najbolje. Mislim da je to jedan projekt koji možda nije toliko medijski popraćen, ali izuzetno kvalitetan. Pošto je evo 5. i 6. mjesec nekako pun manifestacija u Zelini, u 24. lipnja se obilježava i Dan grada. Tada se održavaju i Svetojvanjski dani. U toj manifestaciji se održava i najveća i najstarija izložba vina u Hrvatskoj. Znači 44. izložba vina kontinentalne Hrvatske se održava u Svetom Ivanu Zelini i ove godine imamo više od 300 uzoraka. Ovom prilikom bi pozvao sve građane da dođu u Sveti Ivan Zelinu i da degustiraju i kušaju zelinska vina i vina kontinentalne Hrvatske. A što se tiče gospodarstva, imali smo prilike čuti na vijestima da se zatvara centar koji je bio prvi centar u Hrvatskoj tog tipa, te namjene. Što je to? Da. Outlet centar Sveta Helena koji se nalazi u našoj poslovnoj zoni, nažalost sa 1. lipnjem zatvara vrata. To je bila poslovna odluka samog centra, nažalost grad nije mogao tu puno pomoći. Svi preduvjeti su napravljeni što se tiče infrastrukture, ali nažalost eto, situacija na tržištu je bila takva da su morali zatvoriti vrata. Trenutno se traži novi strateški partner i prenamjena. Nadamo se da će ljudi koji su tamo radili ubrzo naći posao. Evo, Željko, vaš kolega, koalicijski partner iz županije, sad danas je postao
ministar, ovom prilikom čestitamo mu. Kako ćete vi sada u županiji bez čovjeka, najmjeri čelne osobe SDP-a? Je, dobila je država, ali vi nakon na lokalnom nivou gubite malo. Pa mislim, ne znam šta bi sad ovoga posebno rekao kako će se SDP u svojim redovima reorganizirati što se tiče toga da je znači njihov predsjednik županijske organizacije postao ministar. Ja mislim da je to za ovu županiju bi to trebalo biti pohvalno. Zapravo dobro i pohvalno. Ali ovoga znači osobno smatram da SDP sigurno unutar svojih redova ima dovoljan broj kadrova koji može naslijediti ministra Zmajlovića, od danas ministra Zmajlovića, znači ili u stvari još nije imao. Još nije u četvrtak. Na njegovoj funkciji, tako da ja osobno smatram da je to svakako dobra stvar i nadam se da će slijediti ovaj put kojim išla njegova kolegica, bivša ministrica Holly. Iako, kažem, nije mi potpuno jasno baš iz kojeg razloga je došlo do te smjene, jer ovo što je prikazano u javnosti definitivno nije nešto što bi trebalo biti dovoljno opravdan razlog za tu smjenu. Sigurno ostaje prostora za određenu špekulaciju. Ali ne bih volio da kolege imaju priliku reći nešto o Samoboru i o Svetom Ivanu Zelini, a da ja ne kažem ipak nekoliko detalja o Velikoj Gorici i Županiji, ali Velika Gorica je znači definitivno jedna jako teška tema. Znači, trenutno je situacija u Velikoj Gorici izuzetno loša, nažalost. Mi imamo podijeljen grad na izvršnu vlast i na predstavničku vlast. Znači, u situaciji smo da je znači, gradonačelnik Velike Gorice u direktnom sukobu sa predsjednikom najveće stranke koja vodi gradsko vijeće, znači sa predsjednikom HDZ-a Ivanom Šukerom. Gorica kao grad trpi užasne posljedice toga. Znači, svi projekti stoje, niti jedno predizborno obećanje, nažalost, se nije realiziralo. 2,5 godine se stoji sa izgradnjom novog groblja, 2,5 godine se stoji sa izgradnjom trenažne dvorane. 22 milijuna kuna smo im, podsjetiću, ostavili u proračunu kada smo odlazili sa vlasti, a sada znači, imamo situaciju, odnosno u prvoj godini, znači u 6 mjeseci nakon izbora su oni ostali sa minusom od 650 tisuća kuna. Minusom od 650 tisuća kuna i danas imamo takvu situaciju da prema priznanju gradonačelnika imamo minus od 10 milijuna kuna u proračunu, neizgrađenu dvoranu, nerealiziran niti jedan veliki projekt, nerealiziran znači niti jedno predizborno obećanje, a novaca u proračunu nažalost. Dobro, bit će sad novaca, gradit će se zračna luka, bit će zgrada pošte. Slažem se, znači Gorica ima sreću. Gorica ima sreću da je neposredno pored Zagreba, Gorica ima sreću da je zračna luka ta jedna od najvećih investicija ili najveća investicija u ovom slučaju u Republici Hrvatskoj. To je svakako dobro i za građane Velike Gorice, dobro je i za grad Zagreb. Na kraju krajeva nije svejedno kako će nam izgledati zračna luka, ali ono što je bitno, znači to nisu projekti za koje je zaslužan grad. To nisu projekti u kojima je grad bilo što doprinio. Ono što obilježava velikogoričku vlast je, nažalost, izuzetan nedostatak vizije. Samo ću naglasiti jednu stvar, da ne duljim i da ne oduzimam kolegama isto tako vrijeme da kažu ono što misle za reći. Znači, ono po čemu, što se trenutno u Gorici, znači, događa je samo početak izgradnje trenažne dvorane i to sa kreditnim sredstvima, iako su ona bila osigurana prije 3 godine i plus toga bitno je naglasiti znači da gradonačelnik zaposlio 20 ljudi u gradsku upravu koja broji 100 ljudi što je znači povećanje od 20% i plus toga znači zaposlio još dodatnih navodno 50-ak ljudi u gradska poduzeća i druge gradske ustanove. To su znači doslovce... Potice se dijeli. Pa mislim, znači nadam se da ćemo u drugom dijelu emisije moći malo razgovarati o proračunskoj tržišnoj Hrvatskoj i neravnoteži i koliko mi zapravo možemo doprinijeti smanjenju broja nezaposlenih na način da ih zapošljavamo samo u proračunska poduzeća i gradske i javne ustanove. Kakva je situacija sa onim distributivnim centrom, to se gradi kod vas, mnogi privatnici govore, postoje kapaciteti prazni, država se upušta u privatni biznis, gradi nešto u Velikoj Gorici, s kojim ciljem, s kojim pravom? Pa gledajte, znači, a priori ne mogu biti protiv investicija. Mislim da je svaka investicija dobra, naravno pod uvjetom da je ona u službi gospodarstva. I naravno da je lišena privatnih interesa. Da li je to sve ovdje baš tako napravljeno kako treba biti napravljeno, pokazat će vrijeme koje nadolazi. Županija.
Evo, moj dragi župan, čujem da je radio anketu sam za sebe, da se nada da će opet biti župan novi. Gledajte, znači, nisam vidio anketu, pa je ne mogu ni komentirati. Preko 60% kao u prvom krugu. 60% u prvom krugu. Pa evo, ako je to tako, onda čemu izbori? Jel' tako? Ako 60% naš župan kaže da ima prije samih izbora, čemu izbori? Neću zaista komentirati nešto što nisam imao prilike vidjeti, ali znači županija definitivno ima ogroman prostor za napredak. U županiji također ne postoji nikakva kvalitetna vizija razvoja županije. Niko nije odlučio recimo uzeti jedno područje, jednu gospodarsku zonu, otkupiti recimo svu zemlju u toj gospodarskoj zoni, pripremiti je u potpunosti za znači, investiranje, u potpunosti za dolazak poduzetnika koji bi otvorili nekakve proizvodne kapacitete. Nažalost, u županiji se ponašaju na način da ono što su prikupili na nekakav način i raspodijele bez nekakvih konkretnih učinaka. Najgori primjer je znači podjela poticaja u poljoprivredi, što mislim da stvarno znači poticaji koji se dijele za stvari, a nisu namjenski potrošeni, znači novac koji se dijeli nije namjenski potrošen, to ima svoje ime, jel tako? To se zove krađa. Ne bi ništa o tome. To je krađa. Ima USKOK oko toga. Ne, apsolutno. Hoću reći, znači, u županiji od upravljanja nekretninama, od upravljanja, znači, gospodarskim zonama, od pomaganja malom i srednjem poduzetništvu, pomaganju, znači, održavanja likvidnosti koja je možda glavni problem. Tu je prostora za napredak u organizaciji gospodarstva i života na području naše županije izuzetno puno, pa preko otpada, spalionice otpada, gospodarenja otpadom koji bi trebao zapravo postati unosan posao, a ne problem. Jel? To u normalnom svijetu je posao. U normalnom svijetu je to posao, kod nas je to, nažalost, problem. Da se još vratim na tu anketu koju sam imao prilike čuti, nisam je vidio, ali sam čuo, gdje sadašnja, znači, opozicija, SDP na čelu, vode sa preko 35%, ako se ne varam. Kako kažete, što kažete na taj dio ankete, znači što se tiče stranačke? Nakon ovih državnih izbora, to nije neočekivano, jel? Mi, znači, imamo situaciju da su se određeni procesi dogodili. SDP je zajedno sa svojim koalicijskim partnerima HNS-om i IDS-om i HSU-om uvjerljivo o svojoj vlastnoj državnoj razini. Mislim da je očekivano da i takvu podršku uživaju trenutno i na lokalnoj razini. HDZ je tek nedavno se konsolidirao. Kako će ta situacija izgledati sutra, isto tako reći će vrijeme. Vidimo da se još uvijek svađaju međusobno. Apsolutno. Gorica je sam primjer i županija, gdje je bilo isto nekih okršaja unutar HDZ-a. Da, teško je komentirati. Znači, ja ne želim zaista komentirati stvari unutar jedne stranke kada se radi samo o političkim obračunima koji nemaju posljedice na funkcioniranje grada ili županije. U konkretnom slučaju u Velikoj Gorici je to izuzetno veliki problem, jer je grad i građani Velike Gorice su ti koji trpe posljedice takvog sukobljavanja koji se trenutno događa u HDZ-u. I to je ono što je nedopustivo. A to što će raditi unutar stranaka, to je apsolutno njihov problem. Vratimo se mi vašoj stranci. Gospođa Linda je izabrana za potpredsjednicu stranke na novoj konvenciji. Evo, kako je sad biti jedna od čelnih osoba unutar stranke? Pa definitivno u situaciji kada stranka nije ostvarila parlamentarni status, da je biti izrazito zahtjevno, jer nas čekaju veliki izazovi kako zapravo da stranka ostvari što bolji rezultat na lokalnim izborima, a tako zapravo i kroz jedno srednjeročno razdoblje da vrati parlamentarni status, da osnaži i da još aktivnije provodi svoju politiku. Ako mi dozvolite, Ivo, ja bih se nadovezala isto na ovu problematiku naše županije. Naime, obzirom da je nekakva i dugoročna vizija podjele Hrvatske, Hrvatska regija, ne županija, ja bi evo i kao liječnica tu apostrofirala tu problematiku našeg centraliziranog županijskog doma zdravlja Zagrebačke županije. Naime, mi znamo da je Zagrebačka županija cijelo jedno područje Zagrebačkog prstena oko grada Zagreba, znači gradovi i općine koji su na jednoj velikoj prostornoj dislociranosti, i zapravo u nekakvoj doglednoj budućnosti mi kao HSLS, ja osobno kao predsjednica i samoborskog ogranka HSLS-a, uopće ne vidim u budućnosti razloge postojanja ovakvog jednog centraliziranog doma zdravlja. Naime, ja ću podsjetiti vaše gledatelje, mi smo imali Dom zdravlja Samobor koji je funkcionirao kroz nekoliko desetljeća kao jedna od najboljih zdravstvenih ustanova u bivšoj državi, pa čak su i Svjetske zdravstvene organizacije dolazili kao jedan ogledni primjer.
Mi imamo sad situaciju da imamo središte hitne pomoći u Velikoj Gorici, Zavoda za javno zdravstvo u Zaprešiću, pojedine ispostave se mijenjaju, ukida se broj specijalističkih ordinacija i definitivno kada se pogleda što građani naših gradova i općina dobivaju, definitivno gradovi tipa Samobora naš standard zdravstvene usluge opada. I to će također biti, što se tiče lokalnih izbora za HSLS Samobor, jedan od ključnih zapravo programa i projekata, da zapravo želimo tu decentralizaciju i mogućnost da gradovi koji to mogu zapravo imati ekipirane timove i koji mogu provesti tu decentralizaciju upravljaju svojim domom zdravlja, jer ko može bolje poznavati potrebe stanovništva svog grada nego ljudi koji su u tom gradu. Mi imamo problem Žumberka, problem Samoborskog gorja, to je kada se pogleda po broju stanovništva ne ulazi u nekakve te standarde, no međutim radi se o jednom velikom području i ako želimo također i ako želimo zadržati tamo stanovništvo, mi moramo definitivno povećati standard zdravstvene zaštite i tu definitivno što se Samobora tiče, mi smo za decentralizaciju ovog velikog jednog mastodonta kao što je Dom zdravlja Zagrebačke županije, gdje zapravo gradovi i općine nemaju nikakvog utjecaja na politiku, de facto ne mogu ni reagirati kada se promijeni djelokrug hitne pomoći, reforme koje se spuštaju sa državnog nivoa, tako da definitivno ne znam kako kolege gledaju s obzirom na njihove ove sredine, ali što se tiče Samobora, mi smo za formiranje samostalnog doma zdravlja, naravno to onda očekujemo i promjenu regulative na državnom nivou. Evo Filipe, kakva je situacija kod vas u gradu? Pa da, ja bih se samo nadovezao na Željka ovoga. Politička korektnost u svakom gradu mora postojati. Političke stranke su tu da iznose svoja mišljenja i da pokušaju svoje projekte progurati u gradskom vijeću i u izvršnoj vlasti. Ali ako se događaju situacije kao što se događaju u Velikoj Gorici i u drugim gradovima u županiji u Hrvatskoj, najviše pate građani i sam grad. Nedopustivo je da projekti komunalne infrastrukture, razvoja poduzetništva ili bilo koje druge sfere razvoja grada pate zbog političkih netrpeljivosti u gradskom vijeću. To je jako loše. A na takav način šaljemo jako lošu poruku prema van. Mi uvijek govorimo nema investitora, nema investicija. Ali stavite se u poziciju jednog investitora koji dolazi iz Kanade i dolazi u jedan grad veličine, ne znam, 20-30 tisuća stanovnika, želi uložiti 50 milijuna eura i dođe kod gradonačelnika koji mu kaže čujte, ne možemo, ne znam, napraviti nogostup ili kanalizaciju jer nemamo većinu u gradskom vijeću. Mislim da bi svi političari na svim razinama, evo sad smo tu, iz gradova Zagrebačke županije trebali biti svjesni razvoja te infrastrukture i privlačenja investitora. Sad kad ste to spomenuli, sjećam se nedavno jedne priče gdje je ekipa izvana došla do gradonačelnika da bi investirali, da bi napravili tvornicu, on im je rekao da su zalutali. To je nažalost priča iz Zagrebačke županije, nećemo imenovati nikog. Da. Strašno. Pa meni je, mislim... On je rekao da su oni zalutali, sva sreća, jedan od njih je samo znao Hrvatske, ali on je to sve prešutio kolegama. A neko je zalutao u toj priči, ali vjerojatno ne investitori. Ne? Da. Investicija isto, par miliona eura. Jasno. Danas je svaka investicija velika investicija i svaki novo zaposleni je itekako dobro došao. Ja uvijek kad imam priliku govoriti u ime grada, moram spomenuti našu poslovnu zonu. Istina je da je autocentar danas, odnosno evo prije par dana, zatvorio svoja vrata, ali mi u poslovnoj zoni bez obzira na autocentar imamo više od 500 zaposlenih. I da 2005. i 2006. Nismo pokrenuli tu priču, danas bi vjerovatno bilo puno gora situacija. Slažem se sa kolegom da Zagrebačka županija se nalazi na izuzetno dobrom prirodnom položaju u odnosu na grad Zagreb. Znači tu je tržište od milijun stanovnika, od milijun kupaca. Svi gradovi Zagrebačke županije su udaljeni 30 km od centra grada Zagreba. Dobro su povezani, neki bolje, neki lošije, ali priliku koju imaju moraju sami iskoristiti. Znači, i vjerovatno nitko im neće dati dar sa neba, niti investitor da dođe i pokuca na vrata. Danas je situacija takva da se gradovi moraju boriti za svoje investicije, prezentirati se. Ljudi misle da nema konkurencije među gradovima, ali itekako ima. Pogledajte recimo primjer tog investitora. On kad je došao u Hrvatsku, jednu malu Hrvatsku od 4,5 milijuna stanovnika, morao je odabrati nekoliko gradova koje želi vidjeti. Znači, konkurencija je itekako velika. I ako gradovi nisu spremni ponuditi proizvod, projekt, poslovnu zonu, oni ide dalje. Bio problem što oni nisu htjeli poslovnu zonu, nek su htjeli kupovati tvornicu, gotovo riječ je o tvornici autobusa što se treba napraviti u županiji. Da. Pa nije neko valjda bio zadovoljan čuši da ovi ne planiraju graditi nego kupovati. Da, svakakvih priča ima, ali nažalost mi koji se bavimo politikom moramo svesti tu priču na minimum.
Ja moram ponosno reći da evo ekipa koja tu sjedi u svojim gradovima radi dobro od ove priče u Samoboru, Zelinske i Velikogoričke. Mislim da možemo pokazati, mislim da znamo. Ako sami ne budemo projekte gurali, od same ideje do realizacije, vjerojatno to nitko neće za nas napraviti. Mi u Zelini evo, možemo se pohvaliti da smo napravili dobre stvari, imamo još puno ideja i puno planova i vidjet ćemo kako će se situacija odvijati. Željko, lokalni izbori su blizu. Kakvi su vaši planovi sad? Evo, godina dana to brzo proleti. Apsolutno. Znači, HSLS u našoj županiji definitivno ima dobre rezultate iza sebe. Znači, nemamo skoro niti jedno bitnije središte gdje nemamo organizaciju koja dobro funkcionira, gdje nemamo naše predstavnike što u izvršnoj, što u predstavničkoj vlasti. Tako isto i u županiji. Mislimo da su predstojeći lokalni izbori za nas kao stranku možda ipak bitniji nego za neke druge stranke koje nisu na prošlim parlamentarnim izborima doživjeli debakl kakav smo mi nažalost doživjeli. Ali ono što nas u svemu tome skupa zapravo na neki način nam daje snagu je dobar, relativno dobar rezultat koji smo ostvarili na tim parlamentarnim izborima upravo u gradu Zagrebu i Zagrebačkoj županiji. U nekoliko znači, sredina smo zaista bili izuzetno blizu izbornog praga i smatramo da na lokalnim izborima gdje će situacija biti daleko drugačija, gdje će se ljudi, gdje će se znači, birači vezati uz lokalne političare, gdje će se vezati uz ljude, gdje će se vezati znači, uz određene programe gdje će se sklapati koalicije koje će vjerojatno biti ponešto drugačije nego što su bile na državnoj razini, da mi imamo sigurno dobru priliku ponoviti ovakav, a nadam se i ponešto bolji rezultat u našoj županiji. Znači, kad bi bili ovi izborni rezultati od državni, vi bi u većini dobili po zastupnika... Mi bi imali relativno kvalitetne rezultate, da. Tu se dosta istaknula Linda naša, koja je digla... Nositeljica liste naše i mi to sa ponosom ističemo, jer ona je iz naše županije, u svakom slučaju i kao... Nažalost, nije saborska zastupnica, nije, malo je falilo, apsolutno. Ali je napravila čudo prema onim rezultatima. Prije nje i poslije nje bila je vidljiva razlika. Pa, ja mislim, ako dopuštate da govorim u njeno ime, odnosno možda će biti lakše nego ovoga Lindi da to kaže samo o sebi, ja sam uvjeren da je Linda možda u svom gradu i u svojoj izbornoj jedinici ostavila daleko dublji trag u ovim izborima nego što su ostavili mnogi saborski zastupnici koji su imali sreću da se nalaze u jačim političkim strankama. Znači, nema razloga da se mi ne ponosimo kvalitetnim ljudima koje sigurno imamo. Bez obzira što je znači, stranka kao takva dobila rezultat, odnosno na ovim izborima prošla sa rezultatom koji je bio ispod naših očekivanja. Linda je u ovom slučaju sigurno jedan svijetli primjer u HSLS-u, na kraju krajeva to pokazuje i situacija da je izabrana za potpredsjednicu stranke i tu očekujemo da će zaista iz te pozicije i samu stranku, a i našu županiju i svoj grad promovirati na svim razinama. Nisam vas pitao plan, s obzirom da je riječ da će se koalirati kako ko želi unutar organizacije od gradova, kako će biti u županiji? Znači, mi u HSLS-u generalno se, oko toga su se lomila koplja u mnogim strankama, a u HSLS-u posebno on se čak i rascijepio u jednom slučaju na HSLS i LS upravo na tim pitanjima. Znači, definitivno je stav takav da lokalne organizacije na lokalnoj razini imaju apsolutnu slobodu koaliranja u svojim sredinama. Ovo su komunalni izbori. Ljudi na terenu zapravo čine politiku. Ovo nisu parlamentarni izbori, ovdje se neće rješavati visoka politika, ovdje će se doslovce rješavati pitanja razvoja gradova, vizije razvoja gradova, vizije razvoja županije itd. Osobno mi smo izuzetno zadovoljni sa trenutnom suradnjom sa koalicijskim partnerima na županiji, govorim znači u ovom slučaju u županiji, a radi se znači o SDP-u i HNS-u. Ponešto je drugačija situacija u svakom od gradova, ali znači u tom krugu znači, naših koalicijskih partnera sa kojima sada surađujemo u županijskoj skupštini, mi ćemo tražiti i suradnju znači, za iduće lokalne izbore.
Pa prije nego što krenemo na drugu temu, ja bih stvarno nadovezao se na kolegu i pohvalio Lindu. Možda je sad to ovako malo i subjektivno, ali stvarno ovoga Linda je u predizbornoj kampanji za parlamentarne izbore pokazala u biti koliko snage i volje ima. U jednoj jako velikoj izbornoj jedinici svaki dan je imala veliki broj aktivnosti i oko sebe okupljala veliki broj ne samo stranačkih, nego i nestranačkih ljudi. I na taj na tom entuzijazmu joj svi zahvaljujemo i evo, postala je potpredsjednica stranke na unutarstranačkim izborima i to je itekako zasluženo. Što se tiče HSLS-a i koaliranja, mislim da je velika vrijednost naše stranke je to da mi imamo slobodu koaliranja na lokalnoj i regionalnoj razini. Znači, pa zar nije logično da jedan grad u Hrvatskoj sam odlučuje s kim će koalirati, a ne da dobiva zadatak iz Zagreba da mu se govori, gle, moraš s ovim čovjekom ili ne smiješ s ovim čovjekom. Mislim da je u ovih 20 i nešto godina Republike Hrvatske HSLS uvijek imao slobodne ruke i mislim da je to jako dobro. Svaka sredina ima svoje ljude i na lokalnim izborima koji nam sad slijede za godinu dana, ljudi su bitni, ne političke stranke. Velike vizije su se komentirale i brusile u parlamentarnim izborima i to je i za nas. Ovo što smo rekli, to su komunalni izbori, znači izbori projekata, izbori razvoja gradova i najboljih ljudi u njima. Evo, Linda, da čujemo. Prvo bi se zahvalila kolegama na riječima pohvale, a ujedno bi se zahvalila na podršci koju su mi pružili tijekom kampanje. Što se tiče lokalnih izbora, mogu se složiti sa kolegama, radi se o komunalnim izborima i mislim da zapravo svaka organizacija na terenu se koalira sa ljudima, a ne toliko sa političkim strankama. Naravno da nam nije svejedno koju ideologiju ima neka politička stranka i da konkretno mi u Zagrebačkoj županiji nećemo ići u koalicije sa nikakvim ekstremističkim strankama. To mogu sa sigurnošću potvrditi. Što se tiče Samobora, mi smo u situaciji da nemamo nikakvih koalicijskih partnera u smislu da smo mi naše vijećničke mandate ostvarili samostalnim izlaskom na izbore. Jedno razdoblje je pri kraju. Neki projekti su dobro napravljeni, znači sadašnje gradske vlasti. Neki projekti uopće nisu napravljeni. Konkretno osobno mislim da smo slabo iskoristili uopće mogućnost korištenja europskih fondova za takav grad s tolikim mogućnostima kao što je Samobor, pogotovo za razvoj našeg obrtništva, poduzetništva. Mi ćemo sasvim sigurno, znači, u Samoboru tražiti partnere među ljudima, znači ljudima sa integritetom i s ljudima s kojima ćemo moći zajedno u onom četverogodišnjem razdoblju, znači od 2013. do 2017. godine, napraviti stvarno značajni pomak u našem gradu. Jer grad Samobor je još uvijek jedan od gradova primjera u Republici Hrvatskoj, no međutim potencijala puno ima, nezaposlenosti u Samoboru raste, a možemo itekako ostvariti još veće potencijale i u turizmu i u kulturi, a definitivno u obrtništvu i poduzetništvu. Mi u Samoborskom HSLS-u isto imamo vrlo kvalitetne ljude u svim tim sferama. Neki razgovori su već započeli, ali u ovom trenutku ne bi ništa prejudicirala, no sasvim sigurno mislim da ćemo dati sve od sebe da predstavimo građanima naše programe, naše ljude i da pokažemo da se može gradom upravljati drukčije. Evo, još da se vratimo malo više državne temi. Linda, vi ste doktorica po struci, sad ste još na specijalizaciji dodatnoj. Pa kako gledate ove najave da će se u državnim službama smanjivati plaće? Znamo svaki put da, nažalost, doktori, medicinske sestre i profesori platu danak, a da se u državnim službama ništa ne promijene, ne smanji se broj tajnica, mada i one nisu jedan problem, nego ima ih savjetnika na bacanje, pročelnika, isto toliko. Evo. Bili bi licemjerni kada ne bi i sada ponavljali ono što smo govorili u predizborno vrijeme, da postoji uistinu jedan veliki nesrazmjer između proračunske i tržišne Hrvatske. I da proračunska Hrvatska ne dijeli sudbinu tržišne Hrvatske. Znamo da je sadašnja vlast, znači Kukuriku koalicija, zatekla stanje kako je zatekla, no međutim ja se osobno i naša stranka apsolutno ne slaže sa rezanjem po principu uravnilovke. Ono što smo mi u predizbornoj kampanji govorili, to je definitivno da cijeli javni sektor ne možemo izjednačiti. I sasvim sigurno ne možemo izjednačiti javni sektor u kojem su, znači, školstvo i zdravstvo, liječnici, medicinske sestre, učitelji, profesori, sa onim činovnicima od kojih su neki došli čisto po stranačkim diktatima, jer, mislim, javna je tajna da velike stranke su kao paralelni zavodi za zapošljavanje. To mogu stvarno ovako reći javno i da definitivno ne može nijedna stranka reći velika da je imuna od toga. Ja to apsolutno osuđujem i mislim da je to loš primjer za našu djecu ako će ta partiokracija vladati još desetljećima, jer ljudi su imali osjećaj da se promjenom vlasti nešto promijenilo.
ove najave, znači promjene kolektivnih ugovora koje će zadirnuti u zdravstvo, moje kolege na poslu i liječnike i medicinske sestre duboko zabrinjava jer rade uistinu u vrlo zahtjevnim uvjetima rada i vjerujte mi daju sve od sebe. Ovim putem bi osudila i žutilo u medijima gdje naravno da je dovoljno jedan slučaj da baci svjetlo na sve one hrabre ljude koji stvarno svaki dan daju sve od sebe za te pacijente. I sad najave smanjenja 20% dodataka na teške uvjete rada, mislim da to apsolutno nije primjereno jer ćemo se susreti sa odljevom kvalitetne radne snage iz ovih sektora vani. Mi već sad imamo i u školama situaciju da ljudi sa završenim filozofskim fakultetom biraju hoće li raditi u školi ili neće. Mi moramo te ljude stimulirati i moramo promijeniti taj sustav uravnilovke i u nagrađivanju i u plaćama, a isto također i u rezanju, znači u ovim bolnim rezovima koji su najavljeni. Ja se nadam da će, evo, naš ministar, profesor Ostojić, da će tu biti jedan glas razuma i da će stati u svoje kolege, jer ja mislim da to definitivno nije primjereno i da to definitivno nema nikakvog smisla. Evo, jedan liječnik sa dežurstvima noćnim, dnevnim, ima manju plaću nego ovo za štambe. Pa evo, sve ste sami rekli, s time da u međuvremenu moram reći da su se neki pravilnici onako promijenili, a da baš nisu puno objavljeni u medijima, da definitivno, mislim, nije logično da neovisno o radnom stažu, o akademskoj tituli, jeste li šef odjela ili niste, da svako ima jednaku, znači dobije jednaku naknadu za dežurstvo. Mislim da ako želimo biti zemlja znanja i da se rad, znanje, iskustvo, stručnost nagrađuje, da je ovo loš primjer i našoj djeci. Jer ćemo imati odljev naših mladih vani. Ne samo na studiranje, nego i na zapošljavanje. Filip? Pa ja bih se samo nadovezao. Pitanje državnih javnih službi kod nas je uvijek predizborno pitanje. Ali to je jedno od najvažnijih ovoga pitanja konsenzusa političkih stranaka da se dogovori i donese strategija razvoja. Imamo sad primjer i ovih famoznih 1600 kuna za mlade. Gledajte, ako se... To je postalo i prije, ali tako? A to je postojalo već dugi niz godina, ali sad je postalo aktualno. Vjerovatno netko je iskopao nekakav zanimljiv slučaj. Pa... Samo promijenili ime, metnili novo ime. Apsolutno. Ali gledajte, ako se netko u našem visokom obrazovanju obrazuje sad 5 godina po Bolonji i nakon toga zaslužuje plaću 1600 kuna, ajmo uzeti obzir da on živi u Zeleni i da putuje na posao u Zagreb. Karta dođe između 800 i 1000 kuna. Bolje bi socijalni slučaj nego raditi. Pa mi da, nažalost, na takav način proizvodimo socijalni slučaj. Ja gledam po sebi. Suprug i ja radimo, platimo stan režije, ne ostane nam ništa. Netko ko živi dole ispod mene, ne znam lijevo desno, ima gradski stan, grad mu plaća 5 godina režije, dobije više socijalne pomoći nego što mi možemo zaraditi. Čemu sve to? Ma, apsolutno, ali to je obeshrabrujuće za mlade ljude. Znači, kažemo, na mladima svijet ostaje. Oni se bore 5 godina na fakultetu i nakon toga su na burzi rada. Znači, sam sustav obrazovanja je, da ne ulazimo u dublju problematiku, neadekvatan za naše tržište. Proizvodimo one profesije koje se teško zapošljavaju ili ih ima previše. I tada im nudimo posao po 1600 kuna. Ali nije to svima. Znači, opet je tu jedan proces selekcije, tako da je veliki dio ljudi ostane bez tih 1600 kuna. Šta taj čovjek može stvoriti? Nažalost, obitelj će jako teško moći planirati, stambeno pitanje rješavati. Ako ima sreće, tih godinu dana dobije 1600 kuna, nakon čega vjerovatno poslodavac samo promijeni priču, uzme novoga i opet ima moderne sluge u svojoj tvrtci ili instituciji koji mu nose kavu ili kopiraju stvar. Ako smo za to školovali naše mlade ljude na našim fakultetima, onda smo stvarno fulali priču. Da se vratimo opet gospodarstvu malo. Čujemo često priču, pozivamo investitore. Govori se da je Hrvatskoj potrebno 30% tog, recimo, obnovljivih izvora energije, vjetroelektrane, solarne energije ili bilo čega. I sada pozivamo investitora dok istovremeno ministar gospodarstva najavljuje da će rezati cijene energije. Svaki investitor očekuje neku stabilnu cijenu da bi tu investiciju u 10 godina otplatio i 10 godina zarađivao. A istovremeno ga destimuliramo da ćemo mu rezati cijenu. Da on ne zna u što ulaže. Dakle, tu se moram ipak malo na neki način stati u obranu trenutno aktualnog ministra gospodarstva, znači gospodina Čačića. Obnovljivi izvori energije su definitivno znači područje u kojem se treba očekivati ulaganje i od kojeg se treba očekivati da postane kotač razvoja, generator razvoja, znači unutar Republike Hrvatske. Ali ono što je krivo, znači
možda ovako to javno govoriti je i ne previše pametno, ali znači investiranje u obnovljive izvore energije bi u prvom redu trebalo biti od strane građana Republike Hrvatske. Objasnit ću vam zašto. Znači vi imate situaciju da dođe stranac, uloži u znači obnovljive izvore energije, vjetar, solarne čelije itd. koristi vaše resurse, vašu zemlju, vaš vjetar, vaše sunce, prodaje vam tu istu energiju po subvencioniranoj cijeni 12 godina, a vi u to isto vrijeme tu istu energiju možete uvoziti izvana po jeftinijoj cijeni, jel tako? Umjesto da znači takve projekte na neki način sačuvamo, ne da ih sačuvamo namjerno, nego da educiramo naše ljude da doslovce domaći kapital nađe svoje mjesto u tim projektima i da onda takvi projekti zapravo budu generator domaćeg razvoja. Jer to je smisao subvencionirane cijene, to je smisao zakonodavstva. Mi moramo naći doslovce način kako našu industriju uključiti u te obnovljive izvore energije. Skoro ništa od čelija, od vjetroelektrana, skoro ništa se ne proizvodi u Republici Hrvatskoj. I to je izuzetno veliki problem. I nažalost ovo što se uvozi ima stimulaciju i poticaj. Pa, upravo i jeftinije tako. Od hrvatskih, a upravo, cijena bi bila jednaka da nema poticaja izvoznog. Upravo tako. Znači, tu se možemo nadovezati na još neke mjere koje su dosta osuđivane u zadnje vrijeme. Evo, recimo, vidjeli smo znači, da je ministar financija, gospodin Linić, kupovinu auta za firme, znači to više ne predstavlja porezno priznati trošak. Trošak je, ali ne može se znači PDV priznati kao pretporez, tako dalje, tako dalje. To je dobro s jedne strane, zato što se u principu ne stimulira proizvodnja i uvoz, znači proizvodnja, inozemna proizvodnja i uvoz u Republiku Hrvatsku. A s druge strane je donesen isto tako zakon sa kojim bi se trebalo znači oporezovati imovina. To je isto nešto što je napadano, ali to je samo iz razloga što nije možda dovoljno dobro objašnjeno. Moj osobni stav je da se taj zakon gdje se znači stavlja porez na imovinu upravo odnosi na izuzetno veliki broj neprodanih stanova koji se nalaze u vlasništvu raznih banaka, poduzeća itd. I da tu će se na taj način staviti pritisak na to da se aktivira tržište nekretnina, da se spusti cijena tih nekretnina, da se ti stanovi stave u prodaju. Nakon što se oni prodaju, zavrtit će se jedno određeno kolo, stimulirat će se opet građevinski sektor, počet će daljnja izgradnja i sve to skupa ima za cilj zapravo aktivaciju domaće industrije, domaće građevine. To je zapravo smisao priče. U javnosti se često čuje, forsira se javno-privatno partnerstvo, evo to imamo, Filip je iz grada, pa kako vi gledate kao gradska vlast na to što se predlaže? Mnogi govore da se ovaj novi zakon koji se donosi o javno-privatnim partnerstvima donosi čisto da bi se spasilo one koji su ušli u te investicije jer su prihodi im pali, posrnuli su i ne mogu financirati svoje obveze. Evo sad primjer je slučaj Varaždina koji je na koljenima upravo zbog tih silnih investicija. Pa je, a samo da se nadovežem na Željka, ovo su pojedinačne stvari i stvarno ima pravo, ali gledajte, problem je kod nas u Hrvatskoj da mi svake 4 godine mijenjamo naše strategije, naše porezne sisteme, naše sisteme investicija, što je jako loše. Znači opet, ona priča od početka, šaljimo krivu poruku van. Javno-privatna partnerstva su itekako dobra priča. Mi to nismo izmislili, to su izmislili Englezi i Francuzi još prije 30 godina kada su oni počeli graditi zatvore na temelju javno-privatnog partnerstva. Postoji nekoliko oblika javnih privatnih partnerstava, ali nažalost oni u Hrvatskoj zakonom nisu dobro regulirani. Niti smo imali dobrih primjera u Hrvatskoj na temelju kojih bi mogli učiti. Varaždinska županija je bila medijski eksponirana po tom pitanju prije nekoliko godina kada su radili škole, ali vidimo u zadnje vrijeme da to nije baš bilo onako kako je trebalo biti. Javno-privatno partnerstvo je velika prilika za financiranje onih projekata za koje grad sam nema izvora financiranja i ne može si to priuštiti, a krediti su mu preskupi. Postoje strani investitori koji su zainteresirani, ali opet sve je stvar kvalitete projekata i realizacije na terenu i na tržištu. Evo, tu smo još malo pri kraju emisije. Vi ste htjeli još nešto dodati?
Ba, u principu, mi smo imali jedan prijedlog i kratko ću ga zaista reći. Imali smo jedan prijedlog u našoj predizbornoj kampanji gdje smo htjeli zapravo provesti to da se u Republici Hrvatskoj znači uvede jedna flat tax stopa od 25%. Koja bi vas zapravo dočekala na bilo kojem kraju priče. Znači 25% bi bio porez na PDV, 25% bi bio porez na znači dobit, 25% bi bio porez na plaću, 25% bi bili svi porezi bi se znači sveli na to. Preduvjet za to je naravno da se vidi kako bi se to odrazilo na državni proračun i sve one stvari koje smo mi govorili oko reorganizacije, restrukturiranja i otpuštanja i svih onih mjera koji su potrebni da bi se taj proračun sve u razumne mjere. Ali to je ono što bi dovelo ljude zapravo u situaciju da znaju i strane investitore i domaće poduzetnike da znaju uvijek na čemu su i da ne mogu izbjegavati poreze, recimo primjerice na način da neko sebe prijavi na minimalnu plaću i plaća na to minimalne znači davanja i na kraju godine si iz firme isplati ogromnu dobit na koju će platiti samo 20% poreza. Znači kud bi god krenuo, dočekala bi ga ista stopa. Da. Evo, ostalo je još na kraju što moram pitati gospođu Lindu. Imali smo sad gej paradu u Splitu. Ne možemo da ne komentiramo taj dio. Bilo je puno osuda od lokalne vlasti, pa ne znam, neki su se postavili tako kako su se postavili, to njima na dušu. Koji je stav HSLS-a? Stav HSLS-a je vrlo jasan. Kao jedna liberalna stranka, dokle god je jedna skupina u društvu diskriminirana, a to su u ovom slučaju znači ljudi koji imaju takvu spolnu orijentaciju, mi apsolutno se zalažemo kako za sva prava pojedinca, tako i da znači prava izražavanja spolnih sloboda, pa i registriranje istospolnih partnerstava. Znači, podržavamo to da oni koriste jedan dan da upoznaju znači zajednicu na diskriminaciju s kojom se svakodnevno susreću znači i u poslu i u privatnom životu i ne vidimo niti jedan razlog zbog čega lokalna zajednica je tako postupila kako je postupila u Splitu. Ove godine srećom Gay Pride je prošao znači bez nekakvih većih incidenata. HSLS podržava Gay Pride i u Splitu, podržava i Gay Pride u Zagrebu koji se također skoro održava i mislim da danas nitko ne može biti liberal tko može razmišljati drugčije. Ja bih evo iskoristila priliku za kraj emisije pa bi evo u duhu nekakve te tolerancije i nadam se da će ta tolerancija vladati na Gay Pride u Zagrebu pročitala nekoliko rečenica našeg velikog znači ideologa, najvećeg govornika među političarima i političara među govornika Vlade Gotovca, znači završna riječ sa njegovog suđenja u Zagrebu koje su itekako danas aktualne, pogotovo u ovom okruženju u kojem živimo. Jedini smisao mog rada je u nastojanju da se osigura prava, ljudska, pravedna i slobodna zajednica za sve i svugdje. Zajednica koja raznolikost ne samo podnosi, nego joj se raduje upravo onako kako se graditelji katedrale u Chartresu raduju kad iz raznobojnih stakala slažu svoje vjerničke rozete. Tako radostan i tako raznolik svijet, to je moj san. Ako zbog njega moram biti suđen, ja na to pristajem, jer bez tog sna ni ja, ni moje djelo, nemam nikakvog smisla. Evo, u stilu ovih riječi završavamo ovu emisiju. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili večeras uz nas. Ostanite uz EN televiziju. Vidimo se sljedeći tjedan.